sve sam naučila tako što sam sama kupila po Photoshopu, tako ako je nešto tehnički neispravno ili ste vidjeli bolju tehniku, to je u redu, ali ja radim ovako. Radim na način znači da svaku fotografiju imam dva dijela obrade. Prvi dio obrade je tehnički dio obrade, to je većinom zato što imam prelošu opremu i onda to pokušavam nadoknaditi, tipa bluranje pozadine ili ne znam, bluranje pozadine, brisanje nekih stvari, svjetlost, usmjeravanje, to sve spada u tehnički dio. A drugi dio bi bilo to nešto što je to jako volim raditi, a to je u biti igrat se, nekako umjetnički obrađivati ili kako to već nazvat. Uglavnom nešto što ne spada u tehnički dio fotografije. Što se tiče Photoshopa i snalaženja u njemu, i mislim da su osnovne stvari koje trebate znati služit se layerima. Sad ja ću govorit, ne znam, možda neko zna, možda neko ne zna. Vi koji znate, strpite se ako je prejednostavno, ali eto. Znači, mislim da su layer jedna od osnova. I maskiranje. Ne znam sad jeste upoznati s tehnikom maskiranja, ali objasnit ću. Na njega mogu dodati još hrpu layera i tako u nedogled, a početni layer će ostati netaknut. To je nekako pravilo da uvijek što više layera pravite. Znači i da jedan početni je uvijek početna fotka koju ne dirate. Znači to je prazan layer i s njim, znači on ima svoje opcije, sve ne znam, ovdje imate ove. Ovo je sad banalan primjer zato što je tu šarotina, ali vi možete dodati u fotomanipulacijama. Naprimjer, novi layer će biti, ne znam, u levitacijskoj fotografiji to će biti, ne znam, čovjek. Cijeli čovjek će biti na jednom layeru.